throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley. I pozdrav ljudovi, evo nas u još jednom gameplayu, ovoga puta gledamo i7, tier 10, Russia, strong, tank, heavy tank, dakle, što reći o ovom tanku, osim da je jako dobar i zbog toga se jako koristi u Clan Warsu i ostalim čudima, također i u randomu, možete puno puta vidjeti dosta i sedmica, zašto je to tako? E pa to je zato što ovaj tank stvarno odličan, ima armor koji se skoro nije ni promijenio otkako je ušao u igru. On je bio, ja mislim, jedan od 3 ili 4 tanka koja su bili zapravo tier 10 u početku. Inače ovaj tank, dakle, ima, kao što sam već rekao, odličan armor. Top ima jaku alfu, ima 250 probojnosti sa AP-om i 303 sa APCR, odnosno gold granatama. Top mu nije baš toliko precizan, zato što je ipak ruski tank. Strong Russian accuracy ipak mu ni ne treba, jer ipak je to Russian tank. Inače, tank ima jednu od najboljih kupola u igrici, koja se, dakle, može probiti samo ovdje gore ako ste viši od njega, dakle ovdje, ali to se morate pomoliti prije nego što ovaj pokušate uopće probiti. Ovdje, dakle, vidimo igra na mapi Siegfried Line ili Siegfriedova linija. I pošto je prvi put opucao, dakle, na S100-ku, vidio je da nikoga nema. I ovdje je naišao na jak pancera, koji, dakle, nije baš obazirao pažnju na njega i nije ga očekivao. Tako da je tool trekao i on je već u prvih par minuta iskoristio svoje popravke. Ovdje imamo 1390, ga pokušava probiti, no ne ide mu za rukom. Ovdje sad vidimo malo nezgodnu situaciju, gdje je on sad pogodio slučajno svog Conquerora koji je izletio ispred njega ko muha bez glave, doslovno. Uopće nije ni razmišljao da to možda puca u njega. Ovdje vidimo, dakle, tu li je opucano blind na jak pancera. Mislim da je taj čak shell mu ušao. Ne znam zašto se događa taj bug tako da kad je neki tank ispred vas, vi ga ne možete spotat. Meni to stvarno nije jasno. To nije prvi put da se događa, to se događa i u igri konstantno. Ovdje LTB pokušava flanka tigra, no on ga uspjeva dovršit. Sad vidimo, dakle, njegov tim malo gubi po HP-u. I on sad ovdje pokušava flankat te njihove heavije koji su se, dakle, ukampirali i vjerojatno rade side scrape i ostalo protiv njegovih heavy tankova koji su u gradu. Ovdje izlazi, pokušava gađati prvo i sedmicu, no nije ga uspio vidjeti. Stotka i te 30 ga, dakle, bouncaju. Tigar je ovdje vidio da je i7 opucao, no nije mu baš dobro kako ga je primio fino. Ovdje vidimo te 30 ka izlazi, bježi, misli da će pobjeć, no Tuli uspjeva pogodit u side, koji nije baš bajan, ipak je to američki tank. Ovdje vidimo istricu u prolazu i on je malo je omlečio. I sad ovdje vidimo Conqueror, odnosno i7, pardon, puca u njega, no nije mu to uspjelo. Ovdje daje svoj side, kako je pokušao pobjeć, no zapeo je, dakle, za kamenje iza i nije uspio pobjeć na vrijeme, pa ga je statka pogodila u stranu. Vidimo sad oni imaju neku prednost u HP-u.
Dotad ovdje sad dakle izlazi na njega T30-ka i opalila ga je srećom, pa izvukla, dakle, low roll od 658, a ima 750, average kao damage, no nije to uspio očito. Ovdje sad on gleda da ga S100-ka ne opuca jer naravno može ga ubit. Ovdje sakriva svoj lower plate i S100-ka ga bouncea pošto puca AP granate i on ju naravno trekuje kao i svaki normalni igrač koji zna šta radi. Ovdje sad pokušava flankat i nažalost ju bouncea u side armor koji je usput i spaced armor nažalost. Ovdje se sad kosi sa dupetom, no S100-ka je malo se zbunila. Nije gledala, nije bila mirne ruke, recimo to tako. I nije imala baš neke sreće, očito. U stranu pucati sedmicu koja ima spaced armor, baš nije pametno. Ovdje tu vjerojatno zaboravio da puca aperture granate, ali nema veze. Ostao mu od S100-ke, mora biti siguran da će probiti S100-ku. Ovdje vidimo da je Leopard PTA zapalio i sedmicu i ubio ju. Srećom, jer bi tu bio rešpečen da nije. Ovdje vidimo Charioteera kojega pogađa za visok roll, dakle 529. On ostaje na 8 HP-a i njega će dovršiti Type 62. Ovdje sad još ostaje S100-ka po koju tu pokušava otići malo još da damage nabere. No naravno, kao i svakoj partiji, kad zadnji ostane, svi se sjate na njega, kao da je svo blago svijeta u njemu i na njemu. Svi idu dakle na njega i ovdje već vidimo da ga je vjerojatno taj pogodio za 200. S100 je uspjela dovršiti nekako našu S75-icu. I ovdje ga dakle ubija naša S100-ka, Seavo 8. Eto, još jedan dobar gameplay koji je poslao Tool Terror. Iskoristio dakle svoj armor, svoj top. Imao je malo sreće naravno kod bouncanja određenih granata, pogotovo od one S100-ke i T30-ka koja ga je rola za 658. Eto, nadam se da vam se svidio replay. Bit će još ovakvih replaya sličnih. Imam još 4-5 komada za sad. Eto, to bi bilo to. Čujemo se sljedeći put. Do sljedećeg puta, pozdrav.